Svakoj zemlji koja se sprema postati članicom Europske unije iskustva onih koji su taj put već prošli su izuzetno dragocjena i korisna. Stoga je upoznavanje s reformama provedenim pred ulazak Republike Hrvatske u Europsku uniju bila jedna od tema posjeta delegacije Republike Kosovo. U sklopu boravka u Hrvatskoj 40-ak polaznika edukativnog programa Akademija za lokalnu upravu posjetilo je i Veliku Goricu. Moramo da uzimamo hrvatske iskustva, jer Hrvatska i Kosovo imaju zajedničku historiju. Imali smo osloboditeljski rat i na tome smo imali dobru i izazovne situacije. Zbog toga nam je veoma značajno da gledamo koje su bile reforme država Hrvatske, pa također i reforme u lokalnom nivou. Mnogo toga možemo naučiti jedni od drugih, stoga treba konstantno poboljšavati dosadašnje dobre odnose, zaključio je Tahiri. Uz europske procese integracije goste je zanimao i ustroj jedinica lokalne i regionalne samouprave. Zagrebačka županija i grad Velika Gorica je veoma dobar primjer kako je urađena lokalna samouprava, također i razvoj lokalne ekonomije i također zbog toga što Albanci imaju neke dobre djelatnosti ovdje i htjeli smo da vidimo od bliže kako su sve urađeno ovi aktivnosti. Zagrebačka županija ima izvrsnu suradnju s predstavnicima nacionalnih manjina, istaknuo je zamjenik župana Rudolf Vujević. Inače radimo sa svim nacionalnim manjinama, mislim da je Zagrebačka županija u vrhu Hrvatske što se tiče samih nacionalnih manjina. Ono sad kad pogledamo Kosovo, mislim stvarno smo svemirski brod što se tiče suradnje i rada sa nacionalnim manjinama koje su potpuno integrirane. Iz njihove pozicije to izgleda nestvarno, ali vjerojatno će oni kad tad doći na našu poziciju. Zadovoljstvo što se kosovska delegacija upoznala s funkcioniranjem lokalne samouprave u jednom od najrazvijenijih dijelova Hrvatske izrazio i gradonačelnik Dražen Barišić, koji je naglasio da je Velika Gorica jedan od 3 grada u Republici Hrvatskoj s najmanjom stopom nezaposlenosti i grad s najvećom prosječnom plaćom u državi. U suradnji s Veleposlanstvom Republike Kosovo u Republici Hrvatskoj domaćin ovog susreta bila je Zagrebačka županija.